Moramo sačuvati rijeku Vrbas od zagađenja. Pod ovim motom, đaci Banjalučke osnovne škole Jovan Cvić posjetili su sektor održavanja Banjalučkog vodovoda. Svjesni su osnovci značaja čiste rijeke Vrbas za grad Banjaluku, za naše okruženje. Aleksa, reci mi, kako zaštititi rijeku Vrbas od zagađenja? Ne trebamo bacati otpadke u vodu i sve što jednostavno ne treba biti u vodi. Svakakve zagađene materije, metale, plastiku, staklo. Kako zaštititi rijeku Vrbas od zagađenja? Pa, kao što je Aleksa rekao, ne trebamo bacati zagađujuće supstance, trebamo ne čuvati, trebamo da je lijepo održavamo i okolinu oko nje. Tako da savjetujem svima da pripaze malo na odnos prema vodi i da je trebamo čuvati zato što je veoma značajna za život. Kako si zoveš, koliko imaš godina, koji si razred? Tamara, imam uskoro 14 godina, idem u osnovnu školu Jovan Cvić i to je to. Reci mi, imate li u osnovnoj školi Jovan Cvić ekološku sekciju? Da, naravno. Naša nastavnica Snježana Koljančić, redovno održavamo i bavimo se tako da, kako da kažem, da sve više zaštitimo prirodu. Dobro, reci mi, kako si zoveš, koliko imaš godina? Aleksej, imam 13 godina, ovdje u 8. razred. Aleksej, da li je dovoljno razvijena ekološka svijest kod mališana tvog uzrasta? Pa nije, ima previše zagađenog vazduha i previše stariji bacaju smeće i zagađen je vazduh previše i mali, treba se to spriječiti. Da li je dovoljno razvijena ekološka svijest kod mladih vašeg uzrasta? Pa nije totalno, nego se treba malo da se i oni upute u te stvari, da moraju čuvati i da ih odrasli navode na to. I baš tako, odrasli trebaju biti uzor mladima, samo svojim konkretnim djelima. Odrasli mogu pobuditi i probuditi svijest kod mališana, svijest kako čuvati životnu sredinu. Izgradnja kanalizacionog kolektora od Karanovca do mjesne zajednice Obilićevo prvi je konkretan i sistemski korak ka rješavanju problema odvodnje otpadnih voda i očuvanja rijeke Vrbas, kažu gradskom vodovodu. Pa za sada je u sklopu projekta koji je finansiran sredstvima KfW banke, koji se zove vodosnabdijevanje i odvođenje otpadnih voda u gradu Banja Luka, urađen kolektor koji ide od Karanovca do Novoselije i koji ide i lijevom i desnom stranom Vrbasa. Tako da je taj tehnički prijem je prošao, mi smo primili infrastrukturu na održavanje i upravljanje i sada slijede aktivnosti, u stvari one su već u toku, priključenja stanovništva na kanalizacionu mrežu. Aktivnosti na priključenju korisnika u mjesnoj zajednici Karanovac na kanalizacionu mrežu su otpočele. Jasno je mještanima, kažu u ovoj mjesnoj zajednici, da se ovakvim odnosom čuva i rijeka Vrbas od zagađenja. Dobili su na vrijeme svi obavijest da se priključe na kanalizacionu mrežu, znači napravi revizijno okno i još se zahvaljujemo i gradu i ujedno i vodovodu što su nam izašli u susret. Dogovorili smo se sa njima, mi kao savjet mjesne zajednice, da nam dodijele te određeni broj šahtova za porodice poginule i invalide ovoga rata. A što se tiče priključenja, mi nećemo ništa plaćati priključak, samo naša je dužnost kao građana da napravimo to revizijno okno i spojimo se na tu gradsku kanalizaciju. Izgradnja kanalizacijalnih kolektora na području grada uvrštena je u plan kapitalnih projekata grada Banja Luka za koji ukupno treba obezbijediti preko 200 miliona maraka. Da Vrbas ostane čist, obavezuju nas i budući naraštaji, ali i deklaracija koju je prije 3 godine banjalučki gradonačelnik Slobodan Gavranović potpisao u Donji Vakufu.